koji ste na samom početku bez bračnog para, koliko onda je most čvrst? Most je čvrst, dakle, ostao je Domovinski pokret sa 16 na 5 zastupnika, pa je dobio 14 na ovim izborima i već su ostali bez više zastupnika nego most, koliko vidim. Doktor Biloglav valjda nije mogao podnijeti ovu izdaju, pa se povukao iz Sabora. Jurčević je otišao, Kolakšić je prvog dana napustio Domovinski pokret. A kada pitate koja je razlika, znate koja je razlika? Razlika je, dakle, da smo mi tražili ministarstva u kojima se mogu provesti neke promjene. Ministarstva unutarnjih poslova, pravosuđa, pa nadalje. Pogledajte koja je ministarstva uzeo Domovinski pokret. Tamo gdje je novac, je 15 milijardi, gospodarstvo, energetika, poljoprivreda, dakle, a niti jedno ovo bitno. Imali su više mandata nego mi. Mi smo s 12 mandata zahtijevali predsjednika Sabora, zahtijevali smo usmjeravanje procesa. Ja ne mogu vjerovati da kada ste u presudnoj ulozi, dakle da bez vas nema vlade, da na ovakav način pregovarate. Tako da je jasno o čemu se ovdje radi. Ovdje je bilo bitno da se zadovolje interesi njihovih sponzora, dakle Marija Radića i Pave Vujnovca, i takva će se politika nastaviti dalje. Evo vidimo danas jedan tjednik piše o tome kako je zastupnik mađarske nacionalne manjine Janković pokušao podijeliti manjine da manje zastupnika nacionalnih manjina podržava Plenkovića kako bi onda osigurao presudni utjecaj, dakle, da se Mađari dokopaju našeg poljoprivrednog zemljišta. Pa valjda interes Domovinski, i to Domovinski pokret napada Jankovića. Pa valjda interes Domovinskog pokreta da zastupnika nacionalnih manjina bude manje u vladi, da utjecaj Domovinskog pokreta bude veći u vladi, pa da mogu spriječiti i ovakve stvari. Ovdje se radi o traženju neprijatelja, neprijatelj je u ovom slučaju jedan Mađar, kako bi se tata Domovinskog pokreta, znamo svi ko je tata Domovinskog pokreta, dokopao tog poljoprivrednog zemljišta. Dakle, treba čitati između redova, ja sam dobro to naučio, nažalost većina naših birača, građana, s obzirom na probleme koje imaju, dakle, s kojima se suočavaju rješavanja svojih životnih problema, egzistencijalnih problema, nemaju kada toliko to pratiti, ja dobro pratim i zato ću ja i moje kolege u ovom sazivu Sabora i dalje biti jedina brana tim, ja bih rekao, ljudima koji svoje privatne interese motaju u hrvatsku zastavu i hrvatske interese, daleko su oni od hrvatske nacionalnih i domoljubnih vrijednosti.